pozdrav cijelom boćarskom. Ja sam Petar, imam 23 godine i otišao sam u Irsku jer u Hrvatskoj više nisam mogao živjeti. Molim vas, izađite na izbore. Idemo korak po korak, promjenu po promjenu, maknuti one koji uništavaju našu državu i one zbog kojih se ja danas javljam na ovaj način. Pa da i ja, nekad sutra, mogu biti s vama u boćarskom. Pozdrav Hrvatskoj, zemlji borbe vrijednoj.